htio sam prokomentirati, ako dozvoljavate, još ovu drugu situaciju, a to je u vezi nadležnosti EPO. Dakle, vidite i sami da se kod nas u zadnjih dana vodi veliki prijepor u javnosti oko tih nadležnosti. Mene to sve više podsjeća na onu nekadašnju situaciju oko izručenja Perkovića i Mustača i Lex Perković. Samo što su tada uloge bile drugačije raspodijeljene. Onda je gospodin Milanović bio suverenist, a HDZ-ovci su bili međunarodno raspoloženi, a sada vidimo da su situacije obrnute, odnosno kako kome zatreba. Ono što je jako važno, kad raspravljamo kome to ide u prilog, je jučerašnja emisija Otvoreno Hrvatske radiotelevizije gdje su gostovali odvjetnici. Ako ste primijetili, odvjetnici su zapravo pozdravili tu situaciju da se EPO uzme taj predmet i da ide prema DORH-u. Naravno, znamo i sami da odvjetnici moraju biti uvijek na strani klijenata, odnosno na strani onoga što klijentima ide u prilog. Pa sad, pametnima je tog dosta. Kako komentirate tu situaciju da je primjerice uloga bivšeg ministra Beroša u jednoj istrazi i u drugoj istrazi prilično različita? Dakle, u istrazi EPO-a netko je drugi na vrhu te cijele hobotnice, dok je Beroš, čini mi se, 600 osumnjičenih, a u istrazi DORH-a je on glava svega. Da, ja ne mogu vam odgovoriti na to pitanje jer nisam stručnjak u tom području, svi skupa nismo imali do sad iskustva s takvim paralelnim istragama, pa ne znam kako je to moguće. Međutim, ono što je nama važno i nama kao političarima i vama kao predstavnicima zapravo sponama između politike i javnosti je da inzistiramo na tome da se ništa ne zataškava. Dakle, da ta objedinjena istraga bude transparentna, da se zna što se okrivljenima stavlja na teret. Naravno, treba se voditi briga i o ljudskim pravima okrivljenika, da se tu ne vrši bilo kakva javna hajka, međutim, da se osiguraju zakonski uvjeti za pravedno suđenje u skladu sa ljudskim pravima i okrivljenika, ali i u skladu sa zakonima ove zemlje. Aktiviranje Lex AP u ovom slučaju, iz vlade kažu da ovdje ne vide koji je to javni interes da se ove informacije koje cure iz istrage da se objavljaju. Pa ja tu mislim suprotno od vlade i to sam rekao i ovih dana. Mislim da je jako važno da sve ono što, s obzirom da se radi o najvišim državnim dužnosnicima, građani moraju imati uvid u karakter državnih dužnosnika. A gdje ćete bolje vidjeti karakter državnih dužnosnika, kako to funkcionira i kako oni razmišljaju, kako se ponašaju, kako se ophode, odnosno kakav imaju stav prema određenim kaznenim djelima, ako nemate na uvid, a pogotovo ako je to dostupno, a to je privatna korespondencija. Privatna korespondencija pokazuje nečiji karakter. A mislimo, svi skupa se valjda slažemo, da je najviši državni dužnosnici, osim što moraju djelovati po zakonu, osim što moraju se držati pravila svog posla, moraju biti karakterno osobe koje su dorasle tom poslu.